Mozaik veza je alat za pretraživanje veza politički izloženih osoba na temelju podataka iz registara i baza javnih tijela. Spajanjem podataka iz raznih javnih izvora na jednom mjestu dobivamo pregled svih veza između pravnih i fizičkih osoba. Za pretragu je dovoljno upisati ime i prezime ili naziv tvrtke koju se želi pretražiti. Nakon upisivanja pojma za pretragu na stranici, kao rezultat pojavljuje se tražena pravna ili fizička osoba sa svim informacijama koje se u njoj nalaze u preuzetim javnim izvorima, kao i popis svih veza tražene pravne ili fizičke osobe. Sljedeća funkcionalnost je vizualizacija veza pravne ili fizičke osobe. Vizualizaciju pokrećemo klikom na gumb Pokreni vizualizaciju. Tražena pravna ili fizička osoba nalazi se u centru prikaza iz kojeg se granaju različite veze. Svaka veza dobivena je na temelju informacija iz različitih izvora, kao što su to imovinske kartice dužnosnika i sudski registar. Prikazane veze među pravnim i fizičkim osobama dijele se na različite kategorije. Sljedeća funkcionalnost je filtriranje prema kategorijama veza i entiteta. Označavanjem kućica u filteru moguće je izdvojiti veze samo s fizičkim osobama, nekretninama, pokretninama, ali i definirati vrijeme pretrage. U prikazu svih veza moguće je kliknuti na svaki od prikazanih entiteta i istraživati daljnje veze tog entiteta, pri čemu se on smješta u centar prikaza. Mozaik veza izvor je novih priča.